Mlada umetnica iz Kosova Polja, Aida Redžepagić, govori o svojim putovanjima ka vrstama umetnosti u koje ulaže svoju ljubav i kreativnost. Aida je veoma dobra osoba. Veoma sam srećna što mi je drugarica. Je veoma kulturna i primjer, ne zavisi ni da li si mlađa ili starija, ona zna kako da te razume. Kao malo uvijek sam crtala, ali mislila sam da svako to može uraditi, svako to može nacrtati, ili čak bolje od mene, ali kako sam odrasla, roditelji su shvatili da ja imam talent za crtanje i zato sam pohađala 2-3 godine sam pohađala kurs slikarstva. Onda nakon kako sam napredovala u slikarstvu, htjela sam vidjeti neke druga polja umjetnosti i zato sam počela isto pisati poeziju. Slikarstvo je ono što pokreće mladu umjetnicu Aidu Redžepagić iz Kosova Polja. Profesorica slikanja joj je pomogla da pronađe omiljeni stil. Pohađala sam 3 godine kurs umjetnosti, što je na Sunčanom Bregu od profesorice Ilke Košivala. I ona me uvijek motivisala da nastavim dalje i da napredujem i da nađem svoj stil. Naprimjer, uvijek sam crtala olovku i nisam crtala bojicama jer nisam bila sigurna u sebi. Ali nakon pomoću nje sam shvatila da ja imam svoj stil, što znači da radim sa špatulicom i tako sam nastavila unaprijediti se u svom stilu. Pisanje poezije je drugo mesto gdje Aida usmerava svoju ljubav i energiju kreativnosti. Kao mala uvijek sam sa mamom pisala male pjesmice o suncu, o baki i o školi. Ali onda sam je stavila tu svjetsku negdje i nakon nekoliko godina kad sam je pronašla, shvatila sam da to nisu toliko loše pjesmice kao što sam mislila kad sam bila mala. Onda sam počela pisati na engleskom, a i na mom jeziku. I tu sam pisivala moje osjećanja kako je živjeti kao manjinska zajednica na Kosovu i prijavila sam se u Kosovo Slam Poetry, što je jedno takmičenje koje ima 10 do 15 kandidata. I tu predstavljaju poezijom probleme sa kojima se oni suočavaju ili probleme u našem društvu. Ja kao što sam rekla da sam predstavila problem ili kako to govoriti drugim jezikom na Kosovu i kako je živjeti sa time i osvojila sam 3. mjesto. Nemoj, must, don't, stop! Ti mukom te gon, već me pošće. But the sad part for you is that I can speak two more languages. It's hard to be myself, when everyone is trying to make me someone else. And no, I'm not saying that you are all the same. I'm not saying that you're all bad. I'm just saying that even one of you can make a really big change. You just know my language, nothing about me. Is it because of others who warned you about us and how you should hate based on history? The history happened, and I'm sorry, I didn't do anything wrong. I'm just a kid speaking my mother tongue. So tell me, why does it hurt your ears so much? We all are the future. Ja sam napisao u 3 jezicima jer ubacila sam neke riječi iz mog jezika kao i iz albanskog jezika, što sam dokazala da znam i njihov jezik, ali također moramo naučiti druge jezike da bi znači bolje komunicirali i da budemo bolje složni. U jednom od takmičenja u slam poeziji koju je organizovala Američka ambasada i Mirovni korpus na Kosovu, Aida je osvojila 1. mjesto. Izabrala sam jednu temu što znači da opišem, da izmislim jednogodišnje doba. U tim sat vremena ja sam stigla da opišem jednogodišnje doba koje vjetar pretvara ljude u kamenje i životinje u neka stvorenja na engleskom jeziku i osvojila sam 1. mjesto za 11. razred za cijelo Kosovo. Ona nam objašnjava u čemu je razlika između recitovanja i slam poezije. Razlika između poezije i slam poetry je to što nije recitacija, već je nastup. To znači da moramo paziti na tonaciju, na pauze, kao i na izražavanje ili pokretima ruku. I tako da to je cjelokupni nastup, ne samo recitiranje pjesme. Fotografija je također vrsta umjetnosti koja privlači Aidu, gdje je kao član Turskog kluba fotografije na Kosovu usavršila znanje o vrednostima i prenošenju priče fotografijama. Bila sam član
kluba fotografije Yunus Emre, Turskog instituta, gdje sam također bila lijepo prihvaćena od strane drugih manjinskih zajednica, kao i od Albanaca. Sa njima sam išla na razne izlete i posjećivala različite gradove Kosova. I nakon tih svih izleta i učenja fotografije koje smo imali ili kako koristiti Photoshop, na kraju smo imali jednu izložbu. Ljeti sam učestvovala u jednoj radionici sa United Youth Task Force, što je jedna multietnična grupa umnika, ali sada su nevladina organizacija. Sa njima sam provela 2-3 dana u Rugovi, tu sam učila o fotografiji i vrijednost fotografije, kako preneti poruku preko fotografije. Nakon te radionice imali smo izložbu u Kino Armata i također tu sam bila isto lijepo prihvaćena i dobila pozitivne komentare i nadahnuće da nastavim sa svojim radom. Ona mi da inspiraciju, jer kad vidim ona radi, normalno da i ti ćeš raditi uz nju. Aida nam otkriva koliki je izazov za nju bio da krene da se bavi onim što voli. Na početku je uvijek bilo teško jer sam uvijek gledala kako ljudi to radi, uvijek sam htjela biti dio toga, ali nisam imala dovoljno samopouzdanja. I onda počela sam sa malim aktivnostima, sam da izađem iz kuće da upoznam prvo ljude, što je bilo veoma teško. Ali uvijek sam imala sestru sa sobom i uvijek je dolazila tu kao podrška, onako možda nije umjetnica. Ali onda kad sam shvatila da mogu to uraditi, da nije strašno izaći iz kuće i družiti sa ljudima. I onako ako ne znaš njihov jezik, uvijek je posle jezik ljubavi. Selma i Aida imaju poruke za gledaoce nedeljnog kolaža. Pozvala druge od drugih mjesta da vide Prištinu kako je. To je jedan deo života da šetaš i da upoznaš društvo. Što više društvo, to je i bolje. Da uvijek se trude za sebe, da prvo sebe i svoje obrazovanje stave na prvo mjesto i da uvijek vjeruju sebi i da vjeruju u neko čudo ili ljubav.